Ono što vas može veseliti, vratili su se rezultati i vratila se publika u ledenu dvoranu. Nikad još ove sezone nije bilo ovako dobro navijeno. Dobro, moramo znati da dosta rano smo startali, bilo je ljeto, vruće, loš start, jednostavno puno utakmice na početku, a malo pobjeda, tako da sve to zajedno je odigralo svoje. Dvorana je bila uvijek puna onim najvjernijim navijačima koji su nam uvijek s nama, a normalno da kad je sad došle i pobjede i zima, da su ljudi se normalno vratili u onom, kako bi rekao, broju da je dvorana puna do kraja. Ja bih se u svakom slučaju navijačima zahvalio na podršci. Glavni cilj je naravno kao i svake godine ući u play-off. Pa je, cilj je play-off, ali kažem, to je sada izvedivo zato što je trener unio u momčad red, unio je mirnoću. Momčad je uvijek blizu, evo sve utakmice koje smo zadnje igrali smo ili na gol pobjedili ili smo na gol izgubili, ali nije, uvijek se vidjelo da ima igru. Igre prije nije bilo, moramo to priznat. Jednostavno ja više nemam straha da ova momčad neće dobro igrati. A da li ćemo uloviti playoff, odlučivat će jako male stvari. A jedna od tih stvari je recimo ovakva utakmica. Znači svaki od tih bodova koji na kraju moraš kupiti će odlučivati na kraju o playoffu. Tako da bit će u svakom slučaju knapa. Normalno da se mi nadamo da ćemo napraviti uspjeh kao i prošle godine. Medveščak je na ovim prostorima bio pionir u mnogim projektima. Sada u posljednje vrijeme čitamo u medijima da ste odlučili na američkom tržištu potražiti sponzore za Rusku ligu. Pa dobro, moramo znati da je situacija na našem području jako teško naći velikog sponzora kojeg treba za ono što ljudi žele. Ljudi žele da se momčad pojača sa zvijezdama, da se momčad pojača sa nekakvim zvučnim imenima ili da se zadrže igrači poput Čičua, a to je nemoguće sa tako malim budžetom i onda normalno da jedini način je da se pokuša nešto napraviti više je da se nađe interes možda američkih ili ruskih firmi koje su zainteresirane ući u ovakav projekt, zato što ipak mi tvorimo jednu sjevernoameričku momčad na ruskom području. Možda smo interesantni za neku firmu koja nastupa isto tako na ruskom području i na ruskom tržištu i nadam se da će se nešto pojaviti. Svi naši nekakvi pokušaji možda su nekad bili smiješni, ali su se ipak ostvarili. Tako da se nadam da će i ovo što pokušavamo, odaziv recimo kad smo razgovarali i počeli razgovarati s takvim firmama, je isto tako je bio dosta dobar. Tako da to je proces, normalno tu treba pokušati. Ako ne pitaš, ni ne znaš da li je moguće. Tako da nadam se da ćemo uspjeti. Damire, mi vam želimo da u tome uspijete. Hvala lijepo na ovom razgovoru i sretno u nastavku sezone. Hvala vam, ali rekao bih evo i ono što je bilo i u intervju, normalno da je teško, ali Medveščak za sada ima zatvorenu konstrukciju i sada je najviše se mi trebamo koncentrirati da momčad doma pobjeđuje i da skupljamo bodove za play-off, a management da se razmišlja o budućnosti i o stvarima šta će biti u budućnosti. Opet znamo da budućnost je teško previditi jer su velike oscilacije na tržištima, svakakve stvari se događaju, tako da je teško gledati vrlo daleko. Trebamo gledati uvijek šta je najbliže, a najbliže je za sada stabilno i trebamo, kažem, bavit se hokejom.